Edukacijski projekt Izdavačka akademija okupio je mlade, visoko obrazovane i nezaposlene kako bi ih obrazovao za poslove u izdavačkoj djelatnosti. Polaznici su prošli cijeli proces u izdavaštvu, a krajnji je rezultat knjiga kratkih priča. Projekt je osmislila i provela riječka udruga Katapult. Na sred trga dvije djevojke u kućnim ogrtačima i papučama sjede udobno na slonjaču i ležerno razgovaraju s gostima. Neobičan prizor, vidno iznenađeni prolaznici, nedavno su mogli vidjeti na Riječkom trgu Svete Barbare. Bio je to dio završne promocije knjige koja je nastala kao rezultat šestomjesečnih aktivnosti polaznika Izdavačke akademije. Taj jedinstveni edukacijski projekt okupio je mlade, visoko obrazovane i nezaposlene zaljubljenike u dobro štivo. Projekt Izdavačka akademija je bila nekakav logičan slijed rada udruge Katapult, s obzirom da se Katapult bavi organiziranjem različitih radionica iz uredništva, marketinga, dizajna, pomoći mladim neafirmiranim piscima. Mi smo nakon toga nekom normalnim tijekom zaključili da u Hrvatskoj ne postoji sustavna edukacija iz izdavaštva. Kolegica i ja smo završili na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje nezaposlene i sami smo taj projekt osmislili u njezinoj kuhinji. Polaznici akademije imali su predavanja iz 7 područja izdavačke djelatnosti: izdavaštva, uredništva, lekture, prijevoda, dizajna, marketinga i knjižarstva. Nakon teorijskog dijela nastave, polaznici su podijeljeni u 3 redakcije kako bi uredili kratke priče pristigle na natječaj udruge Katapult. Nakon odabira 10 najboljih priča, počeo je praktičan rad na knjizi. Treba istaknuti kako su iskusni mentori iz svih područja izdavaštva bili znatna potpora polaznicima. Svi su bili izuzetno motivirani, prošli su cijeli jedan proces od toga kako se priprema marketing kampanja, kako se postavljaju nekakvi ciljevi, kako se odrađuje komunikacija, PR i sve. Ja mislim da su oni sada spremni za uključiti se u bilo kakve projekte vezane za tržišne komunikacije i marketing. Izdavačka akademija izazvala je veliko zanimanje. 40 polaznika izabrano između 140 kandidata. Svi prijavljeni morali su biti iz Primorsko-goranske županije bez radnog iskustva ili dugotrajno nezaposleni. Uz prijavu su trebali priložiti životopis i motivacijsko pismo kako bi dokazali da zaslužuju mjesto na Izdavačkoj akademiji. Glavna motivacija za projekt bilo je to što sličan projekt ne postoji u Hrvatskoj. Prvi put kad sam čula, me iskreno zanimalo kako to mora izgledati kad toliko ljudi radi na jednom projektu, odnosno na jednoj publikaciji, u ovom slučaju knjizi, zbirki kratkih priča. Dosta sam skeptično ušla u ovo, zato što ne ulazim inače sa previše očekivanja u bilo kakve projekte niti edukacije, ali je ispalo stvarno užasno zanimljivo i pogotovo taj praktični dio, on je baš bio koristan jako. Atmosfera je naravno bila malo, ajmo reći, zategnutija i bolja na praktičnim radionicama, zato jer je to već nekako 10 ljudi drugačije funkcionira od 40 ljudi. A pogotovo 10 koji su u istom smjeru. Naprimjer, mi smo bili u marketingu, imali smo zajednički cilj i morali smo timski se potruditi da se taj cilj ostvari. Bila bi sretna da nas neko doista zaposli, ali mislim da ću pokrenuti svoj posao rađe. Odnosno, mislim da smo... Pa većina nas prilično kreativni i da možemo s ovim uvidom nekako potpomoći svoje vlastite ideje, a u slučaju da netko prepozna naš rad i sposobnosti i edukaciju, to bi bilo genijalno. Izdavački sektor je uzak i zatvoren. Oni koji žele raditi taj posao moraju biti strpljivi i čekati svoju priliku. Izdavačka akademija omogućila je polaznicima da steknu vrijedno radno iskustvo i stupe u kontakt s izdavačima, te tako skrate put do željenog cilja. Zbog svega što je ponudio polaznicima, dobar glas o projektu brzo se proširio. Interes postoji i dalje. Interes postoji ne samo u Hrvatskoj što se tiče Zagreba, Splita i Zadra, čak i Osijeka, nego nam se javljaju ljudi iz regije, znači iz Bosne, iz Srbije i Slovenije, koji su zainteresirani za uključivanje ili molbu da se pokreće taj isti projekt u njihovoj zemlji. U Europskoj uniji izdavaštvo je najsnažnija kulturna industrija. 2010. ukupni godišnji prihodi europskih izdavača bili su viši od 23 milijarde eura. Iste godine u Uniji je izdano 525.000 novih naslova. I europskim izdavačkim tržištem, kao i drugdje u svijetu, dominiraju velike tvrtke. Time je ugrožen opstanak manjih, osobito nezavisnih izdavača. Njihova velika prilika su europski fondovi. Primjerice, program Medija, inače uglavnom namijenjen razvoju audiovizualne industrije, podupire i izdavaštvo. Tu je i Erasmus Mundus, program suradnje i mobilnosti na polju visokog obrazovanja, u sklopu kojeg se financira znanstvena literatura.
Komentare o emisiji možete ostaviti na našoj Facebook fan stranici, a reportaže iz dosadašnjih emisija možete pogledati na našem YouTube kanalu. Doviđenja!